Zahvaljujemo vam što ste pokazali interes za uslugu izrade SharePoint intraneta koju pruža Perfecting Systems. U ovom videu dobit ćete pregled osnovnih funkcionalnosti i strukture intranetskih SharePoint stranica. Imajte na umu da se struktura i sadržaj mogu mijenjati ovisno o potrebama poslovne organizacije. Ovaj koncept zasniva se na jednoj hub ili početnoj stranici i dvije vrste ostalih stranica. Radi se o timskim stranicama koje su dostupne u ovom izborniku. Njima mogu pristupati samo članovi određenog odjela. Komunikacijske stranice ili portali nalaze se u ovom izborniku. Te stranice dostupne su svim zaposlenicima tvrtke. Prednost ovakve strukture je jasno razgraničenje vlasništva nad dokumentima. Upoznajmo se najprije s početnom takozvanom hub stranicom. Na vrhu se nalazi fotografija s vizijom i misijom tvrtke. Ispod toga nalaze se novosti koje se prikupljaju s portala pojedinih odjela, a na desnoj strani vidimo cjelinu s brzim linkovima i podacima o članovima uprave. Pogledajmo sada kako izgledaju timske stranice. Kad djelatnik koji radi u kadrovskoj službi otvori ovu stranicu, odmah zna da se radi o timskoj stranici. S lijeve strane nalazi se sadržaj stranice s brzim linkovima. Na vrhu se nalaze novosti. Ispod toga je cjelina dokumenti odjela i pripadajući gumb koji otvara mapu s dokumentima. Dalje, ispod nalazimo cjelinu dokumenti drugih odjela, ovisno o tome koje su potrebe konkretnog tima. Potom dolazimo do cjeline baze podataka, to su obično određene liste i aplikacija Planner koja služi za organizaciju zadataka. Na kraju imamo cjelinu baza znanja. U ovoj cjelini djelatnici mogu dokumentirati važne informacije, saznanja i procedure potrebne za njihov rad. Na desnoj strani nalazi se traka s brzim linkovima i podacima o djelatnicima odjela. Sličnu strukturu nalazimo i u drugim timskim stranicama. Osvrnimo se sada na izbornik s portalima. Ako otvorimo portal Kadrovska služba, korisnik odmah vidi da se radi o portalu koji je dostupan svim djelatnicima tvrtke. Na vrhu je prikladan prezentacijski video, ispod toga su novosti odjela koje se tiču čitave tvrtke, a potom imamo cjelinu dokumenti odjela kojima mogu pristupiti svi djelatnici tvrtke. Portal Kadrovska služba sadrži posebnu cjelinu odsustvo u kojoj se nalazi link na informacije o pravu djelatnika iz radnog odnosa. U toj cjelini korisnik može kliknuti na gumb Predaj zahtjev. U tom slučaju mu se otvara forma u kojoj može popuniti podatke i poslati ih nadležnoj osobi na odobrenje. Ako klikne na gumb Moji zahtjevi, otvara mu se stranica s popisom njegovih zahtjeva i statusom. S desne strane je opet traka s brzim linkovima i podacima o djelatnicima odjela. Na sličan način strukturirani su portali i ostalih odjela. Ako smatrate da bi SharePoint intranet mogao biti od koristi djelatnicima vaše poslovne organizacije, kontaktirajte Perfecting Systems. Kontakt podaci se nalaze u opisu ovog videa. Možete zatražiti i izravan pristup SharePoint intranetu koji ste sada vidjeli.